da mađarska kompanija MVM stoji za Međimurje plina, da želi izgurati PPD, kako te priče? Pa ako je to istina, to sigurno nije dobro, ajmo reći, ali ja to ne mogu znati. Tako da to morate pitati, u osnovu pitate Heru. A i ono, i pitanje je da li će Međimurje plin reći sve dobavljače. Znači, rekli su da za neke će reći, da za druge neće, da trebaju tek vidjeti, da trebaju tek kupiti. Ono što mene, moram reći, smeta, jest kad direktor Međimurje plina govori da oni imaju samo 25 radnika manje od GPZO-a. To je manipulacija, zato što oni nisu odvojili distribuciju od opskrbe. Ako ćemo tako, onda ajmo zbrojiti radnike GPZ-a, Gradske plinare Zagreb, i Gradske plinare Zagreb opskrbe, pa onda imamo oko 500 radnika, pa to usporedimo sa njihovih 75. Ili, ajmo vidjeti koliko stvarno radi u opskrbi u Međimurje plinu, po našim procjenama je to negdje 15 do 20 ljudi, pa to usporedimo sa 100 radnika u GPZ-u. Pa oni su sami rekli da razmišljaju da unajme radnike od GPZ-u. Priča kaže da u GPZ-u radi 60 ljudi. Ne bi se baš složio s time, jer ću vam reći i ovo, da je u GPZ-u, kad smo mi preuzeli upravljanje gradom, radilo 140 radnika, a sad radi oko 100. Znači, onaj višak radnika koji smo smatrali da je doista višak, kako bi unaprijedili efikasnost GPZ-a i smanjili troškove, da smo to smo napravili. Možemo za vam. Samo još da razjasnimo što se tiče cijena. Dakle, ne radi se samo o Međimurju, nego o svim drugim kompanijama koje su dale ponude na ovom natječaju i sve imaju daleko niže cijene nego što je ponudila Gradska plinara u Zagrebu. Dakle, kako oni svi mogu poslovati u Zagrebu su, pa nije svako, nižim cijenama? Pa je svako tržište isto? Nije vam svako područje isto, nema sve, svako područje iste troškove. Zagreb je i prije bio, ja mislim, vjerojatno najskuplja cijena i prije 3 godine. I bila je ponavljena 96 eura. Znači, sad se digla za samo 7%.